svi razmišljaju o svemu, tako i mi. Mi smo, dakle, već nekoliko puta javno iskomunicirali da sve ono što će se raditi, zapravo provodit će se na razini županija i na razini gradova i općina. Međutim, mi moramo uspostaviti sustav iz više razloga. Svi znamo da u početcima krize jedan veliki entuzijazam da se ljudima pomogne i to u svakom slučaju je pohvalno. Zahvalni smo svima koji su ponudili pomoć. Međutim, kako vrijeme prolazi, to polako ta situacija se može i promijeniti i onda je naravno najvažnije kako će reagirati država, državne institucije. Mi ne smijemo izgubiti naravno kontrolu nad brojevima. Mi moramo imati potpuni uvid o tome tko ulazi u Hrvatsku, zbog toga što, kao što vidite, 88% su žene sa djecom. Dakle, u najmanju ruku to moramo imati kako bi mogli dati informaciju jednog dana i članovima njihove obitelji ukoliko izgube kontakt u svim ovim ratnim zbivanjima, gdje su i kako su zbrinuti. Što se tiče ove vrste kompenzacija, mi imamo zakonska rješenja i u ovom trenutku koja se odnose i na jednokratnu pomoć, dakle sve to u nadležnosti Ministarstva rada, zapošljavanja, socijalne politike. Međutim, ono na čemu konkretno radimo unutar međuresorne skupine, zbog toga i imamo i ta naša putovanja, prije svega ja sam jučer bio u Slovačkoj, u zemljama koje su na prvoj liniji, a naravno i u kontekstu Brisela, je da vidimo, da pojednostavim, što bi to sa razine Europske unije, odnosno Europske komisije, bili prihvatljivi troškovi. Dakle, mi bismo htjeli i zbog ukupne situacije i zbog očekivanog većeg broja ljudi, i na tome ćemo inzistirati koliko god to mi možemo, a naravno i kolege iz drugih zemalja, odnosno druge vlade, razmišljaju na sličan način, da jednostavno vidimo, jer ovo je po prvi puta da se da je Europska unija aktivirala ovaj mehanizam privremene zaštite, i između ostalog mi ćemo tu morati dobiti odgovore na to što su prihvatljivi troškovi. Kad budemo to znali, onda nam je puno jednostavnije neke stvari iskomunicirati i prema onim subjektima, privatnicima i drugima koji budu davali smještaj u Hrvatskoj, na što mogu računati. Naravno da to neće biti neke cijene koje su komercijalne, međutim nije ni takva situacija, ali velim, kad me pitate za plan, morate zadovoljiti nekoliko prethodnih ili dati odgovore na nekoliko prethodnih pitanja. Plan podrazumijeva brojeve, plan podrazumijeva financijska sredstva. Mi znamo i kad smo deklarirali broj od 20.000 ljudi koji bi mogli zbrinuti, mi znamo koji su to objekti, gdje je to svuda po Hrvatskoj. Dakle, mi smo aktivirali sve županijske stožere civilne zaštite. Dakle, mi taj broj znamo, imamo. I naravno da ukoliko bi sutra bili suočeni sa takvom situacijom, da bismo mogli pravovremeno se organizirati da ti ljudi dođu na ta mjesta. Međutim, u ovom trenutku još nema potrebe da o tome govorimo javno, jer u konačnici sve ono što budemo dogovorili i sve ono što bude se na neki način angažiralo, mora biti na temelju javnih poziva. Dakle,
mora biti na temelju natječaja, mora biti vrlo transparentno.